Pozdrav svima vama koji nas pratite na našem Facebooku Basketball HR. Sa nama je Ivan Perinčić, trener košarkaškog kluba Zabok, koji igra utakmicu vrlo važnu u 19:30 protiv Šibenika. Trenutno evo stanje u dvorani, treća četvrtina utakmice CDVite iz Zagreba. Recite nam kratak komentar na ovu utakmicu koja se upravo odvija na Višnjiku. Pa prvo dobro večer i pozdrav svim vašim pratiteljima na Facebooku i gledateljima. Prva utakmica je u principu trening utakmica CDVita, prevelika razlika u kvaliteti. CDVita igra drugoj, trećoj brzini i tu je pitanje protivnika bilo riješeno i prije samog početka. Nažalost, Zagreb je u ogromnim problemima ove sezone. Ja im kapu skidam s obzirom koliko problema imaju, kako guraju i kako se bore i ne odustaju i pokušavaju sačuvati prvoligaški status. Mi ćemo se malo osvrnuti na utakmicu koja vas očekuje. Evo za koji sat, znači dolazi Šibenik. Kakvo je stanje u ekipi? Pa sa Šibenikom smo igrali već dvije utakmice ove sezone. Oba dvije su otišle na njihovu stranu, odlučivale jedna-dvije lopte. To je jedna izuzetno agresivna ekipa, dobro pripremljena, dobro vođena od strane trenera Anzulovića. Očekujem jednu čvrstu pravu mušku utakmicu, fight 40 minuta i ekipa koja bude koncentriranija, koja bude na većem energetskom nivou, da će na kraju pobijediti. Nadam se da je došlo vrijeme da ovaj put to ode na našu stranu. Evo, nema nešto puno navijača ovdje trenutno na ovoj utakmici, ali evo, Funcuti su najavili velik dolazak. Očekujete li da će i vas, vaši Zadrani, podržati? Ja očekujem naravno da će Zadrani navijati za nas u ovoj utakmici. Žao mi je što nema više ljudi, međutim Zadar igra sutra, pa je za očekivati da će sutra biti puno više ljudi. Ovo što bude, mislim da će svi biti na našoj strani. Mislim da smo sa zadnjom utakmicom protiv Zadra ih kupili na jedan način. Ispratili su nas sa dugim pljeskom. Probat ćemo i ovaj put zaslužiti njihovo povjerenje. Obitelj dolazi na utakmice, što oni kažu? Doće brat, doće tata, doće mali od brata. Biće zanimljivo i drugačija je to jedna uloga. Ovo je prvi put da oni dolaze gledati mene u principu kao trenera. Brat ima neke svoje komentare smiješne uvijek, ali to je Hege. Ko Hegu zna, onda zna o čemu govorim. Hvala vam puno sreće u utakmici večeras, a svi vi koji ne možete doći ovdje na Višnjik, pratite naš portal Basketball HR i naravno pratite naše društvene mreže. Pozdrav sa Višnjika.